Inicijalno prvo je dogovor bio da ćemo ići sa sinergijskim radom udruga i našeg savjeta mladih grada Požege, te smo u razgovoru sa turističkom zajednicom došli do dogovora da 27. se održi kroz cijelodnevni program udruga i našeg savjeta mladih. Kviziranje u Požegi već traje dugi niz godina. Teško je sad točno reći iz glave, ali nekakvih 7-8 godina već to redovito ide. Poznato je već da je kvizačka scena jako popularna u Požegu, da puno mladih želi sudjelovati na kvizovima i to smo upravo dokazali ovim načinom organizacije. Da, meni je jako drago reći da svi, ali doslovce svi kvizaši HRT-ovog renomiranog kviza jako gledane potjere dolaze u Požegu na kvizaški Open. Oni su nam uvijek vrlo dragi gosti, ne samo oni, ima to puno više, to sudjeluje 100-tinjak najboljih kvizaša iz Lijepe naše, kako se kaže. Ovo je treći kviz koji je bio u organizaciji Savjeta mladih grada Požege. Zadovoljni smo odazivom, mislim da je odaziv fantastičan s obzirom na broj mladih ljudi u gradu i na interes za same kvizove. Kvizaške ekipe iz Požege su evo već 2 godine za redom uspjele ući u finale ekipnog državnog prvenstva u kvizu. To nam je samo dodatna motivacija da kvizove organiziramo i dalje kroz iduću godinu. Grupa OMG koja je trebala večeras nastupati, pjevačica je nažalost bolesna, pa ću ja sam nastupiti malo improvizirajući, jer sam kasno saznao za njenu bolest. Večeras nastup ovdje u sklopu Adventa Požeškog, Advent sa udrugama. Pa da, Matija me kontaktirao prije nekih mjesec dana. Nadam sam se da će doći s bendom, ali moram solo večeras. Udruga Opidum se bavi mladima, znači udruga za mlade koja je u stvari sve svoje aktivnosti usmjerila u organizaciju nekakvih sadržaja za mlade, edukativnih, kulturnih, zabavnih i time se bavimo od 2008. godine kada je udruga osnovana. Održali smo nekih 20-ak radionica sa srednjoškolcima požeških, znači učenicima požeških srednjih škola. Program se zove Infokaz. Udruga mi radi na principu radionica za naše štićenike koji se odnose na kreativne radionice, glazbene radionice, sportske radionice, plesne. Imamo također i Brain Gym radionice gdje radimo na njihovim moždanim sposobnostima, razmišljanju, intuiciji i logičkim sposobnostima. Također provodimo i europske projekte. Trenutno imamo u provedbi projekt Mi za zajednicu koji radi na socijalnoj inkluziji, prepoznatljivosti osobama s poteškoćama, ali i na poticanju i obrazovanju volontera za rad s takvim osobama. Mi imamo dobar kontinuitet rada. Znači u novoj godini nastavljamo s aktivnostima i infocentra i volonterskog centra i ono što kažem svake godine od kad je krenula pandemija pokušavamo ponovo uspostaviti taj nekakav kulturni dio udruge, odnosno da se opet vratimo u organizaciju nekakvih kulturnih aktivnosti, koncerata, radionica kreativnog pisanja, kreativnih radionica koje smo održavali prije 2020. godine. Da, smatram da nam je potreban radni terapeut koji bi svakodnevno radio radionice sa štićenicima, no međutim njega treba platiti. Kao i poludnevni boravak, računali smo da je to oko 450-500 tisuća kuna na godišnjoj razini, što mi sami ne možemo nikako isfinancirati, a poludnevni boravak je potreban. Jer to su već sad osobe, najmlađi štićenik nam ima 21 godinu, znači izvan sustava je osnovnog obrazovanja, srednjoškolskog obrazovanja, jako mali broj štićenika ide na fakultete i oni su kod kuće prepušteni sami sebi. Mislim, znamo da i vi i ja znamo da roditelji ne mogu dati otkaz da se brinu o djeci. Pa mi smo da udruga Zabavno-rekreativni centar Meraki koji je nedavno zapravo osnovana i cilj nam je tako djeci pružiti zabavne programe koje bi možda inače radili samo na rođendanima kada dođu neke animatore, a mi smo u to ubacili rekreativni sadržaj i tako napravili cijeli program djeci zanimljivim, ali i korisnim. Mi smo održali program koji se zvao Zimske igre na ledu. Bilo je dakle namijenjeno za svu djecu koja već znaju klizati jer su bilo malo izazovne igre. Trajalo je otprilike sat vremena, imali
Izabrali smo 12 sudionika, 12 najhrabrijih. U planu za iduću godinu je isto tako nastavak provoditi radionice za djecu, provoditi radionice za mame i djecu od 2 do 4 godine gdje radimo na povezanosti djeteta i roditelja, isto tako kroz neko razvijanje motoričkih vještina. Isto tako imamo i vježbanje za mame koje su nakon poroda došle sa bebama od 3 do 6 mjeseci i nastavit ćemo raditi rekreativno vježbanje za odrasle osobe.